Braćo i sestre, mi u vjerovanju ispovjedamo. Vjerujem u uskrsnuće mrtvih i život vječni. Upravo o tom današnja liturgija 32. nedelje radi. Moram ovo na početku reći. Ima ljudi koji se rađaju, završavaju škole, rade, žene se, udaju, umiru. Niti vjeruju u Boga, niti vjeruju u prekogrobni život. Pismo za takve veli, oni su poput živine koja ugiba. Hvala Bogu, mi ovdje vjerujemo u Gospodina. Vjerujemo da ćemo s njim živjeti na vijeke, nakon svoje smrti. A sad malo analizirajmo evanđelje. Saduseji i farizeji, to su u isto vrijeme bile glavne stranke. Farizeji su čuvali vjeru, tradiciju, identitet židovski. A Saduseji, to su bili političari, bogataši. Oni su vjeru zloupotrebljavali u sve političke svrhe, kao i danas što čine političari. Nisu vjerovali ni u prekogrobni život, ni u anđele i tako dalje. I oni postavljaju pitanje, čuli smo u evanđelju, u svezi uskrsnuća. Naime, Mojsijev zakon propisivao je, ako nekom bratu koji je ostao bez potomstva, ako on umre, treba mu potomstvo podinuti njegov brat. I onda oni vele, bilo je 7 braće. Prvi umre i drugi brat mu je trebao podići potomstvo njegovoj ženi, udovici. Međutim, i on umre i tako svi 7 umru, svi su imali tu ženu za ženu i oni postavljaju su pitanje komu će ta žena o uskrsnuću mrtvih pripadati. A Isus, uvijek Isus, uvijek istina živa. On njima veli i svima nama veli. Naš Bog jest Bog živih. Njemu sve živi. Svi će ljudi uskrsnuti. Svi će ljudi živjeti nakon smrti. Da. Zato smrt nije nestanak. Smrt je usnuće u kojem se budimo u vječnosti. Naš Bog je toliko zaljubljen u čovjeka da ne želi živjeti svoju vječnost bez nas. Bog hoće da s njim živimo njegovu vječnost. To je prva istina iz naše evanđelja. A druga istina, opet malo ilustracija, jedan pijanica, Njemac, tako piše u novinama, hvalio se novinarima da je bio u raju. A među novinarima bio je jedan svećenik. I on sad veli, bio sam u raju. Tu su vam samo crkve, pjevaju se duhovne pjesme. Ja tražio vino i pivo. Nigdje. Tražio sve društvo s kojima sam drugovao pijući. Nigdje. I bilo mi je dosadno i vratio sam se iz raja. A veli ovaj svećenik, nisi ti bio budala u raju, ti si bio u paklu. Jer u paklu ti je bilo uskraćeno ono za što se živio, piće. Ovo želim reći. Mnogi misle da je drugi život, prekogrobni život, sličan o našem životu. Ne.
Zakoni koji vrijede za naš ovozemaljski život potpuno su drugačiji za vječni, besmrtni život. Isus veli, tamo niti se udaju, niti žene, niti se rađaju, niti umiru, vječno žive u Bogu, u njegovoj radosti. Kao što mi ne možemo shvatiti Boga, on je tajna. Ne možemo dočarati ni vječni život kakav će izgledati. Samo znamo, bit ćemo s njim sretni. Kad malo dijete zaplače i majka ga uzme u naručaj i privine ga uz grudi, dijete se osjeća sretnim, blaženim. Tako će biti s nama nakon smrti. Doćemo u Božji zagrljaj i bit ćemo s njim sretni i to vječno sretni. Imamo sreće i na ovome svijetu, ali to je trenutačno. Dođe, zašto si nestane? A tamo ćemo vječno biti sretni. Vječno biti sretni. Sveti Pavao koji je bio u raju, to je izrazio riječima. Oko nije vidjelo, uho nije čulo, ni ljudsko srce nije osjetilo što je Bog pripravio onima koji ga ljube. Da, to nas čeka nakon smrti. Oko nije vidjelo, uho nije čulo, ljudsko srce nije osjetilo ono što nam Bog priprema u vječnosti sa sobom. Jedan grčki kralj, kad je jeo perzijske smokve, mi ih zovemo zelenke, samo ljepše, rekao je, Perzija mora biti moja, da bi mogao imati stalno te lijepe smokve. Kad mi razmišljamo o prekogrobnom životu, o životu nakon smrti s Bogom, moramo uzviknuti, nebo mora biti moje, da bude sretan u zemlji živih s Bogom. Ne možemo prepustiti ono prvo čitanje. Onaj događaj koji smo slušali dogodio se 166. godine sa židovskim narodom. Naime, ondašnji kralj sirijski, Antioh IV. Htio je ne samo Siriju, nego sve okolne narode, kao i židovski narod koji je tada pripadao njima, htio pretvoriti u jedan narod. Htio je sve vjere pretvoriti u jednu vjeru. To su pokušavali kroz povijest stalno, pokušavaju ovo i Tito i tako dalje. Sve narode pretvoriti u jedan narod, sve vjere u jednu vjeru. Tako pokušavaju i u crkvi danas neki. A to je nemoguće. Jer Bog sve stvara drugačije. Kod Boga je sve drugačije. Jer drugačije obogaćuje ljude. Da. A ljudi rade protivno. To je od đavla. Sve što je protivno Bogu, to je od đavla. I ništa drugo. Ali velim, Antioh htio je prisiliti 7 braće i njihovu majku Makabejku da se ostave židovstva, vjere u Jahu, njihovog Boga, i da prijeđu na njihovog sirijskog Boga. Jasno. To su bili dječaci od 5. do 15. godine. Jer nisu htjeli odreći se svoje vjere. Dao je kralj mučiti ih. Vidjeli ste. Jednomu su iščupali jezik. Drugomu su odrezali ruke. Trećemu noge. Udarali su ih bičevima, volujskim žilama, ali momci nisu popustili. Ostali su vjerni Bogu. Jer kako svjedoče nas, ako budemo vjerni Bogu i svojoj vjeri, čeka besmrtni život s Bogom. Hej! Mi se i za najmanju sitnicu tužimo.
ubodete drača, plačeš. A vidite, oni samo oni, cijelo kršćanstvo je mučeništvo. Pa i danas smo mnogi mučenici među vama. Da. Ne smijemo se tužiti na poteškoće. Uvijek je bilo i bit će. Zato pismo veli, sve patnje sadašnjeg vremena nisu ništa prema slavi koja nas čeka u nebu. Zato nemojmo se tužiti na poteškoće, na siromaštvo, na starost, na bolest, na nepriznavanje. Ne. Sve patnje sadašnjeg vremena nisu ništa prema slavi koju nam je Bog pripravio u nebu poslije naše smrti. Ali, znamo svi, Bog traži od nas u sudjelovanju u našem spasenju. Ako te je stvorio bez tebe, neće te spasiti bez tvog sudjelovanja. Zato Isus sam se naučio ići kroz život čineći dobro. Isus sam se naučio ići kroz život vršeći volju Božju. Isus sam se naučio vršiti Božje zapovjedi. Isus sam se učio vršiti savjesno dužnost svog zvanja. To smo mi činili i činimo, ali nikad dovoljno. Uvijek možemo više i više i više. I tako neka bude, vršeći to, onda će nas otvoriti nebo i radost u nebu. Tako neka bude. Amen. Ajmo Bog i vjerovanja.